Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Budite i večera s nama. Ovo su naše današnje vijesti. Europskim projektima do razvoja. Što se sve europskim novcem gradi i što će se graditi u budućnosti u Požeško-slavonskoj županiji, doznajemo u razgovoru sa županicom Antonijom Jozić. Posljednje dvije godine raste broj novo osnovanih tvrtki i obrta u Virovitičko-podravskoj županiji. U prvih 8 mjeseci ove godine 114 obrta više nego lani. Pripremite svoje automobile za zimu. Za 10 dana počinje razdoblje obvezne zimske opreme, kazne za one koji krše zakonske odredbe i do 15.000 kuna. U Požeško-slavonskoj županiji provode se brojni evropski projekti. Dio njih se već realizira, dok će za jedan dio projekata radovi tek krenuti. Od kapitalnih projekata tu su Interpretacijski centar Halštatske kulture, Regionalni centar kompetentnosti Panonika, izgradnja nove školske sportske dvorane Požeške gimnazije, ali i coworking centar Panora, koji bi pokrio zahtjeve poduzetnika i sve popularnijih digitalnih nomada. Projekti su to vrijedniji od 200 milijuna kuna, a tek su dio svih najavljenih investicija. Koliko evropski novci pomažu u jačanju požeško-slavonskog gospodarstva, doznali smo u razgovoru s tamošnjom županicom Antonijom Jozić. Županice, u zadnjih nekoliko godina zapravo brzim tempom razvijate Požeško-slavonsku županiju upotrebom i iskorištavanjem svih onih sredstava iz europskih fondova. Koja su ulaganja u narednom razdoblju predviđena za evo ovu vašu slavonsku županiju? Pa mi smo krajem prošle godine donijeli plan razvoja Požeško-slavonske županije za sedmogodišnje razdoblje i tu smo definirali određene strateške projekte koji su nama bitni da bi se naša županija razvijala u onom najvažnijem segmentu, a to je gospodarski segment. Tu smo predvidjeli brojne projekte, od kojih su i neki projekti koji su gradova i općina, ali oni projekti koji su zapravo, čiji je nositelj Požeško-slavonska županija. Trenutno izrađujemo projektno-tehničku dokumentaciju za Interpretacijski centar Halštatske kulture u Kaptolu. Možda je malo manje poznata činjenica da se na području općine Kaptol nalaze najveća nalazišta iz željeznog doba, dakle grobni humci iz željeznog doba. To područje istražuje profesor dr. Potrebica i evo na temelju i tih njegovih istraživanja, istraživanja svih drugih znanstvenika, radimo Interpretacijski centar Halštatske kulture koji bi onda prezentirao tu baštinu koja je ne samo za Hrvatsku izuzetno bitna, ona je bitna za cijelo područje Europe. Brojni su projekti koji se tiču ulaganja u obrazovni sustav. Trenutno radimo projekt Regionalnog centra kompetencija Panonika na poljoprivredno-prehrambenoj školi gdje ćemo uspostaviti novi centar kompetencija vezan za poljoprivredu, a poljoprivreda je opet s druge strane strateška grana ne samo Požeško-slavonske županije, nego zasigurno i svih ostalih slavonskih županija. Što se tiče obrazovanja, pripremamo projekte jednosmjenske nastave u našim osnovnim školama, a što se tiče srednjih škola, projekt izgradnje nove zgrade sportske dvorane pored naše požeške poznate gimnazije, a koji bi onda jednim dijelom zaokružio i prostor bivšeg atletskog stadiona, prostor za koji su Požežani izuzetno emotivno vezani, pa bi na neki način uz dvoranu tamo smjestili i određeni amfiteatar gdje bi se mogle odvijati određene manifestacije. Neke od njih već su održavane u ovom prethodnom periodu, recimo koncert Big Benda Požega koji Požežani izuzetno poštuju i vole. Drugi su projekti naravno i tekako bitni, ali ne radi ih samo Požeško-slavonska županija, nego i sa državne razine. To su povezivanje grada Požege brzom cestom prema autocesti, dakle projekt za kojeg je nadležna Hrvatske ceste i Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture. Tu su projekti zaštite grada Požege od bujičnih poplava koje rade Hrvatske vode. Tu su drugi projekti aglomeracija koji se provode na području Požeško-slavonske županije i brojni drugi. Vjerujem da nemamo vremena o svima njima razgovarati. Koliko su sve skupa teški ovi projekti o kojima govorite, odnosno svi oni koji su možda realizirani i koji će tek biti realizirani, a koji su tek u povoju? Pa i ono što je realizirano i ono što se planira vam se radi o projektima vrijednim oko 2 milijarde kuna, a ako tome pridodamo i projekte koji rade naše općine i gradovi, onda dolazimo do jednog velikog, velikog iznosa koji će se realizirati na području
Požeško-slavonske županije. Tu bih spomenula još i ulaganja u zdravstveni turizam koji provodimo isto tako naša specijalna bolnica, odnosno Terme Lipik, specijalna bolnica za medicinsku rehabilitaciju u Lipiku. Tu je projekt Centra umjetne inteligencije u Lipiku, tu je projekt uspostave coworking centra Panora ovdje u centru grada Požege, gdje ćemo urediti prostor koji će biti, koji će moći koristiti digitalni nomadi, dakle oni koji dolaze u našu državu, koji bi u našoj državi mogli koristiti resurse koje mi imamo, zapravo neke poslove obavljati iz bilo kojeg kutka svijeta. Koliko su zapravo ta sredstva bitna, odnosno pravo pitanje bi bilo koliko bi se naše sve županije, pa i evo vaša Požeško-slavonska, mogle razvijati bez ovih sredstava iz Europskih fondova? Jako teško. Dakle, to su sredstva kohezijskih fondova, a kohezijska politika je najvažnija politika Europske unije. Dakle, ona politika koja ublažava razlike između određenih regija, pa samim time dakle, i Republike Hrvatske, ako je gledamo u kontekstu drugih europskih država, ali isto tako i županija naših, ako gledamo u kontekstu naše Republike Hrvatske. Dakle, ta sredstva dolaze u županije i mi ih koristimo kako bi zapravo dosegli stupanj razvoja razvijenijih europskih država. Da tih sredstava nema, ja uistinu ne znam iz kojih sredstava bismo mi mogli u ovom trenutku provoditi projekte vrijedne 2 milijarde kuna. Ako znamo da je izvorni proračun Požeško-slavonske županije negdje otprilike 25 milijuna kuna do 40, ovisno o godinama, a s druge strane ako znamo da su i proračuni naših jedinica lokalne samouprave zapravo mali. Hvala vam na razgovoru. Hvala vama. Poduzetništvo i obrtništvo u Virovitičko-podravskoj županiji bilježe pozitivne brojke u ovoj godini. I to u broju novo osnovanih tvrtki, ali i obrtnika. Slično je bilo i lani kada je prema podacima FINA-e u županiji bilo 1259 trgovačkih društava. U usporedbi s 2020. godinom ta brojka je veća za 37 poduzetnika, odnosno za 3%. Također u 2021. godini najveći je broj novoosnovanih tvrtki i to njih 124, dok se prijašnjih godina taj broj kretao oko 90. U prvih 8 mjeseci ove godine već su osnovane 84 nove tvrtke, a nastavili se tako, to će značiti daljnji rast broja poduzetnika. Prema podacima obrtnog registra i područne obrtničke komore Virovitičko-podravske županije, na današnji dan bilježi se 1373 aktivna obrta. U isto vrijeme prošle godine aktivnih je bilo 114 manje. S pozitivnim se podacima na posljednjoj sjednici Županijske skupštine pohvalio i župan Igor Andrović. Nadalje, financijski pokazatelji predanih financijskih izvješća poduzetnika za 2021. godinu pokazuju kako su poduzetnici Virovitičko-podravske županije u 2021. godini ostvarili konsolidiranu neto dobit od 312,2 milijuna kuna, što je čak 328% više u odnosu na 2020. godinu. U našoj županiji u 2021. godini sjedište je imalo 1259 poduzetnika, kod kojih je bilo 9410 zaposlenih, što je u odnosu na prethodnu godinu povećanje broja zaposlenih za 475 ili 5,3%. Poduzetnici su u prošloj godini ostvarili ukupne prihode u iznosu od 5,6 milijardi kuna, što je za 18,4% više u odnosu na 2020. godinu. Za 10 dana počinje razdoblje korištenja zimske opreme na automobilima, a gume su svakako jedan od najvažnijih dijelova vozila. U Hrvatskoj je zimska oprema obavezna sve do 15. travnja i to bez obzira na vremenske uvjete i stanje kolnika. Ukupno u Hrvatskoj u zimske dionice ulazi 839 km autocesta i 1523 km državnih i županijskih cesta. A što sve osim guma uključuje zimsku opremu i kako pripremiti automobil za zimske vremenske uvjete, doznajte u sljedećem prilogu. Dolaskom hladnijeg vremena, kiše, magle, pa čak i snijega, kolnici postaju mjesto na kojem je potreban dodatan oprez.
Nastupa i razdoblje korištenja obavezne zimske opreme i to od 15. studenog tekuće pa sve do 15. travnja naredne godine. Stoga je bitno pripremiti i svoj automobil za novonastale vremenske uvjete, a prije svega to podrazumijeva izmjenu pneumatika. Zimsku opremu čine pneumatici sa oznakom M+S na sva četiri kotača ili mogu biti i ljetne gume sa dubinom profila minimalno 4 mm, ali u pripravnosti tada moraju biti i lanci za snijeg. Ljetna guma po snijegu gotovo da nema nikakve šanse jer se njom produljuje zaustavni put. Primjerice, kod temperature od minus 10 stupnjeva, pri brzini od 60 km na sat, automobil s ljetnim gumama će se zaustaviti nakon 55, a onaj sa zimskim nakon 44 metra. Zimska guma po sastavu, po materijalu, u odnosu na ljetnu gumu je mekša. Znači ona, takav je materijal da je ona mekša i da onda u uvjetima niži temperatura bolje prijanja za podlogu. Znači to je ona osnovna razlika, tako da temperature kad padnu već ispod 7 stupnjeva Celzijusa, znači već ljetna guma postaje kruta, plastična, već nema ona svojstva prijanjanja koja bi bila sigurna za vožnju. Zimskih hedionica u Hrvatskoj je ukupno 839 km autocesta i 1523 km državnih i županijskih cesta. U Virovitičko-podravskoj županiji to je trenutno državna cesta D5 od graničnog prijelaza Terezino polje pa do granice s Bjelovarsko-bilogorskom županijom. Kod njih je mala specifičnost u tome što one bez obzira, znači je li snijeg ili poledica na cesti ili nije, od 15.11. do 15.4. Mora se imati zimsku opremu. Od 1. studenog vozači moraju imati i upaljena dnevna svjetla, a u protivnom predviđene su kazne. Kao i za one koji nemaju propisanu zimsku opremu od 15. studenog, a koje se kreću od par stotina pa do 15.000 kuna ovisno o težini prekršaja. Nije problem u tome što će policija sankcionirati, znači kazniti, znači prije svega problem je u sigurnosti. Znači kako našoj, tako i ostali sudionika u prometu, jer iz iskustva svoga znam znači, kad dođe tako vrijeme, kad nastupi, znači kliže se i vožnja postaje puno nesigurnija, tako da je najmanji problem u tom novčanom dijelu, ali život, znači zdravlje, kad se naruši, to je onda puno veći problem. Osim guma, dnevnih svjetala, dolaskom hladnijeg vremena potrebno je pripaziti i na druge stvari koje jednako tako utječu na vožnju i sigurnost na kolnicima. Moramo provjeriti kakve su nam metlice brisača, da li one dobro znači, odrade svoj posao. Treba provjeriti tekućinu znači, za pranje vjetrobranskih stakala, da ona bude ona zimska koja se ne smrzava. Znači to na te dizne koje šprica ta tekućina, da li su dobre, znači, da li to sve u redu. Trebamo se pripremiti isto tako već pri zimu, treba staviti u vozilo nekakvu metlicu, nekakvu znači, strugalicu, znači, pogotovo ljudi koji nemaju garažu, postavljaju vani vozilo, da se vozilo očisti, jer to isto moramo znati da prije uključivanja u promet, znači mi moramo osigurati vidljivost iz vozila, nije dovoljno napraviti mali prozorčić pa gledamo kroz njega dok se to samo ne otopi, nego jednostavno trebamo sve ostrugati i onda se na siguran način uključiti u promet. Osim toga, potrebno je i prilagoditi brzinu kretanja vozila, izbjegavati nagla kočenja, ali i pri vožnju u kolonama povećati razmak između vozila. Sve to kako bi se sigurnije i bez stresa stiglo na odredište u zimskim uvjetima koji itekako otežavaju svakodnevnu vožnju. Ostaje nam još pogledati vremensku prognozu. Meteorolozi kažu da će sutra biti umjereno do pretežno oblačno, povremeno s kišom, a najviše sunčanog vremena bit će na sjevernom Jadranu. Glavnina oborina očekuje se na istoku i u Dalmaciji još u prvom dijelu dana, povremeno i u zapadnim i sjeverozapadnim krajevima, rijetko i na sjevernom Jadranu. Ponajprije na jugu može biti obilnijih pljuskova i grmljavine. Najniža jutarnja temperatura bit će od 7 do 11, na Jadranu od 13 do 18, a najviša dnevna od 10 do 15, na Jadranu između 16 i 20 Celzijevih stupnjeva. Najnepovoljnije biometeorološke prilike uz jugo zadržat će se na krajnjem jugu Hrvatske, gdje se kroničnim bolesnicima savjetuje pojačana zaštita od vremenskih utjecaja, a meteoropatima pojačano strpljenje u obavljanju dnevnih obveza. U Dalmaciji na istoku zemlje će biometeorološke prilike biti razmjerno nepovoljne, a u središnjoj Hrvatskoj razmjerno povoljne, pa su i dalje kod kroničnih bolesnika moguće vremenom pojačane tegobe, a meteoropatima će se raspoloženje, koncentracija i san donekle poboljšati u odnosu na prethodni dan.
Najpovoljnije će biti na sjevernom Jadranu, gdje će kronični bolesnici lakše podnositi svoje bolesti, a uz najviše sunčanog vremena svim ljudima će se i raspoloženje poboljšati. Smirivanje vremena, u početku uz pretežno oblačno vrijeme te još malo kiše, izgledno je u nedjelju ujutro, uglavnom na istoku i u Lici. Od ponedjeljka na kopnu raste vjerojatnost za jutarnju maglu koja se ponegdje može i dulje zadržati, dok se danju očekuje djelomice sunčano. Vjetar slab, u nedjelju još povremeno umjeren sjeverni. Na Jadranu pretežno sunčano, u nedjelju je vjetrovito uz jaku, na udare i olujnu buru koja će prema kraju dana slabjeti. Jutarnja temperatura postupno će se snižavati, pa je po kotlinama gorskih krajeva početkom tjedna moguć i slab mraz. Dnevna temperatura na kopnu u postupnom porastu, na Jadranu bez znatnije promjene. Za danas toliko, gotov je dnevnik. Hvala vam na pozornosti i do ponedjeljka. Lijep pozdrav i ugodan vikend.